I ovdje je dobra stvar o Svetom Duhu. On je jedini koji zna pravi trenutak u vašem životu i pravi način kada da radite stvari. Samo pravu osobu koja vam može pomoći i služiti vam. Reću vam istinu, on je savjetnik. Radim mala predavanja ovdje ovog vikenda o transformaciji, o tome kako možemo biti promijenjeni u sliku Krista i kako vjernici prema Bibliji postajemo nova stvorenja u njemu. Stare stvari prolaze, sve novo postaje. Ali ponekad mislim da to može biti pomalo zbunjujuće jer mislimo, pa ako sam tako nova, zašto uvijek djelujem tako staro? Znate, ako su prošle stare stvari, zašto još uvijek radimo stare stvari? I stvar je da smo u procesu koji se zove transformacija, što zapravo znači potpuna promjena. Zanimljivo je jer svi žudimo i želimo i trebamo promjenu, a ipak većinu vremena zaista se stvarno bojimo. Znate, gotovi smo sa starim, ne želimo staro, želimo novo, no ipak na neki način bojimo se prestati s tim starim jer nismo sigurni što će novo biti. Večeras ćemo govoriti više o tome, o procesu promjene i kako naše emocije djeluju tijekom promjena i sve te različite stvari. Stvar koju moramo uvijek shvatiti i trebalo mi je jako dugo da to naučim, ali bilo mi je korisno kad sam naučila da kad se ponovo rodimo, primamo Božju prirodu u nama, ali dolazi kao sjeme. Svi plodovi duha u vama, ali to je kao sjeme. Sjeme mora biti zaljevano, mora se ukorijeniti, a onda nakon što se ukorijeni na kraju će početi proizvoditi plodove. I tako ću vam reći unaprijed, ako ćete biti nestrpljivi i želite sve u tom trenutku, ako niste spremni ulagati u vrijeme ili proučavanje ili napor ili energiju u bilo šta, možete otići u nebo, ali ovdje nećete imati pobjedu u ovom životu i nećete uživati u putovanju. I šanse su da vaš život neće biti svjedok nikome drugome. Jer ako postoji nešto što svijet treba, ne znam toliko da je jedna propovjed koja im treba. Propovjede su sjajne, nastavit ću propovijedati propovjedi, ali ono što im stvarno treba je vidjeti svjedočanstvo promijenjenih života. I ljudi koji su imali mir, ljudi koji imaju radost, koji su se zaljubili i koji mogu imati svjedočanstvo i reći to mi se dogodilo, ali sada je Bog radio u mom životu i mogu reći da sam slobodna. Jedna me žena pitala neku noć, rekla je jeste li stvarno slobodni od svega toga? Mislim, jeste li stvarno slobodni? Rekla sam da. Znate, to ne znači da nikad neću imati ništa s čim se moram suočiti sa svojom prošlošću, jer postoje određene stvari koje sam i dalje. Ali sloboda nije da se nikad ne moramo nositi sa tim. Shvaćanje s čime se bavite. Sad me poslušajte. Shvaćanje što imate i možete reći to je strah i ja se neću pokloniti tome. Nije da nikad neću osjećati strah, ali ne moram dopustiti da me kontrolira kao što sam učinila sve ove godine koje sam odrastala. Tako što vas pokušavam naučiti ovaj vikend da možete potpuno biti promijenjeni. Kada su Adam i Eva zgriješili u vrtu i priroda grijeha je prošla na sve nas, čini se kao loš posao, znam, ali znate, to se dobiva fiksno kada god je Isus učinio sve što je u redu, to se prenijelo na nas. Tako da Bog je to popravio. Amen. A ono što želi za nas stvarno je potpuno da se vratimo i možemo ići nazad na njegov izvorni plan za nas, koji je trebao biti blagoslovljeni, hodati u pobjedi, biti blagoslov, uživati u Bogu, uživati u našim životima, imati mir, radost i dobar odnos s njim danas. Danas zovemo ovo zauzimanje onoga što nam pripada.
Prvo što bih htjela reći je da smo vrlo opljačkani. Jedno od prvih otkrića koje sam primila nakon što sam marljivo počela proučavati riječ i uvijek to kažem. Bila sam kršćanka dosta dugo prije nego što sam postala ozbiljan kršćanin. Tako da postoji razlika u našoj predanosti. Sigurna sam da većina od vas je ili biste trebali odvojiti vrijeme da izađete ovdje petkom ujutro, ali mi služimo jako puno ljudi koji promatraju iz svih dijelova svijeta. Samo moram reći da trebate napraviti punu predanost u svom hodanju s Bogom, a ne imati jednu nogu u svijetu i jednu nogu u kraljevstvu. Nemojte biti kršćani nedjelju ujutro i nešto drugo ponedjeljkom ujutro. Amen. Dakle, kad sam doista ozbiljno shvatila ovo i postala sam ozbiljna, ali konačno sam shvatila izgledam tako bijedno. Ja sam bijedna, ja sam kršćanin, idem u crkvu, dajem desetak, volim Boga, ali ja sam samo bijedna. Mislim da moramo shvatiti da jadni kršćani je oksimoron. Sigurno možemo shvatiti da se dvoje jednostavno ne miješaju. Reću vam, ima pun svijet nesretnih kršćana. Mislim, to je istina. Jedna je stvar biti bijedni grešnik, ali tko će bili bijedan svetac? Ja ne. Mislim da tu negdje treba biti promjena, znate. Pustite me da vam kažem, ako imate problem, nemojte samo podnositi ih. Okrenite se Bogu govoreći što nije u redu. Bićete zaprepašteni što će vam Bog pokazati ako samo ga pitate što nije u redu i budite otvoreni za činjenicu da to može biti nešto sa tobom. Stvarno bismo voljeli da nam Bog kaže da je neko drugi. Volimo da je to vrag, zar ne? Sviđa mi se to, pa to je vrag. Ali kad je Bog počeo davati mnogo otkrivenja, mnogo toga je bilo za mene. To su stvari koje sam ja trebala naučiti i mijenjati. Dakle, jedno od otkrivenja koje sam primila je da sam bila opljačkana i čovječe, u početku me ljutilo. Znate li što je najveći lopov u mom životu? Religija. Sad kad kažem to, ne govorim o vašoj religiji, niti o mojoj religiji. Znate, svi to pomiješaju. Kaže, pa kakva si ti to religija? Nisam baptist, nisam metodista, katolik, luteran, ja sam pentakostal, šta god je bilo. To zapravo nije. To nije što Biblija govori kad koristi riječ religija. Ako je Isus imao problem s nekim u Novom Zavjetu, to su bili religiozni ljudi tog doba. A on je rekao, opterećuješ ljude sa pravilima i propisima, ali nećeš podići prst da im pomogneš. Vidite, neke ljude, kako su bolji od drugih, postoje određeni ljudi koje ne biste ne dopustili u vašu crkvu, a kamoli ispred. Molimo za probuđenje, ali većina ljudi kojima je potrebna pomoć možda neće mirisati dobro, možda neće izgledati poput vas, možda neće imati odsječenu kosu kao što vi imate. I istina je da nisu sve crkve, ali mnoge crkve nisu ni blizu spremne za takve ljude. Rekli bi im da trebaju pročišćenje, odrezanje kose, da čine ovo, da čine ono prije nego što mogu doći i biti dio svega što se događa. Religija nam može reći šta da radimo, ali nikad ne dolazi oko nas da nam kaže tko smo u Kristu. To je najveća tragedija svih. To je kao učinio, a onda padamo u zamku razmišljanja, pa ako čitam dovoljno Bibliju, ako idem dovoljno da se molim, ako radim nekoliko dobrih dijela, ako odem u crkvu, ako sam u redu Bogu. Ali čovječe, ako propustiš jednu od tih stvari, sada se osjećaš krivim jer misliš da Bog se ljuti na tebe. Dakle, ljudi samo ostanu u tom mlinu koji pokušavaju činiti dovoljno da misle da čine Boga sretnim. Ali ipak nekako nikad ne osjećaju da ga čine sretnim. A pa mogu vam reći nešto, Bog je već sretan. Amen. I on vas već voli. Ja sam sinoć rekla ljudima da Bog nikad neće voljeti vas više nego što trenutno sada. Bez obzira koliko dobro radite u potpunosti, potpuno voljeni, savršeno, bezuvjetno sada. Sada to ne znači da ne trebamo se mijenjati, ali mijenjanje nema nikakve veze s Bogom koji me voli. Bog je ljubav, to nije nešto što on radi u stupnjevima, ne sviđa mi se, pa ti nisi tako dobar pa ću te voljeti malo manje. Ti si malo bolji od onog lika pa tebe volim malo više.
ja stvarno volim ovu osobu jer oni kao čitaju Bibliju svake godine ili tako nešto, ne znam. Nažalost, vrlo tužno, to je mjesto u kojem toliko ljudi živi. I pismo koje puno dijelimo je Ivan 10:10. Kradljivac dolazi samo da ubije, ukrade i uništi. Ali Isus je rekao, došao sam, nije li vam drago što je došao? Kaže vam, mogla bi uzeti te dvije riječi i propovijedati. No došao sam da biste mogli uživati u svom životu. Wow! Nikad nisam znala da uživam u životu. Osjećala sam se krivom ako se zabavljam i uživam. Osjećala sam se kao da moram raditi cijelo vrijeme. Došao sam da biste mogli imati i uživati u svom životu, imati u izobilju do punine sve dok se ne preljeva. Dobro lopov kojeg uvijek pretpostavljam da je đavao i to je vrag. Ali stvarno ako čitate 10. poglavlje, Kraljevac u kojem zapravo govori je sustav religije. Amen. Što je i stavio đavao. Posljednja stvar koju Bog želi da znate, mislim, đavo želi da znate koliko te Bog voli. Posljednja stvar koju on želi da znate je ono što već imate u vama kao dar od Boga. To doista sve što trebate sada je Sveti Duh da dođe u vaš život kako bi vam pomogao raditi ono što je u vama, iz vas u tu transformaciju i obnovu u vašim životima. I ovdje je dobra stvar o Svetom Duhu. On je jedini koji zna pravi trenutak u vašem životu i samo pravi način za obavljanje stvari, samo pravu osobu koja može pomoći i služiti vam. Reću vam, on je savjetnik. Ako idete tražiti savjet od bilo koga drugog, bolje se pobrinite da dobijete savjet od njega. Amen. U mom životu, na primjer, kad sam se očajnički htjela oporaviti od zlostavljanja u svojoj prošlosti, mislila sam da kad sam odšetala od kuće svog oca, da moj problem je gotov, ali imala sam to u svojoj duši. To je bio način na koji sam mislila. Znate, neki od vaših problema iz prošlosti su urezani u način na koji razmišljate. Ni ne shvaćate da vaše mišljenje nije u redu. Jedini način na koji ćete ikad znati ako to razmišljanje usporedite s Božjom riječju. U crkvi sam godinama i godinama i nisam znala da je to problem za mene da je mrzim oca. Nisam to znala. Mislila sam da je zaslužio to. Zašto ga ne bi mrzila nakon onog što je učinio meni? Nisam shvatila da ako mu oprostim, pomažem sebi. Doista nema mnogo veze s njim. Pomagalo je meni. Moja duša nije morala i dalje biti otrovana s nečim što je davno se dogodilo. Dakle, zapravo nisam poznavala ono što sam trebala naučiti. Mislim, postoje, hvala Bogu za crkvu. Amen. Hvala Bogu za sve prekrasne crkve. A ja ću vam reći istinu. Ne želim nikog ljutiti, ali znate, ako idete negdje gdje ne učite ništa i ne rastete i ne mijenjate se i ne služite i izlazite iz obaveza i ne možete čekati da izađete iz tog mjesta, a dosadno vam je cijelo vrijeme kad ste tamo, onda biste stvarno trebali ozbiljno razmisliti o tome da svoje vrijeme unesete u nešto što će donijeti zaista dobar plod u vašem životu. Amen. Postoje mnoge prekrasne crkve. Samo trebate biti u onome gdje ste u izazovu i rastu. Nadam se da će vas to učiniti malo neugodno u nekim područjima. Ne mislim da je naš posao samo dovedemo ljude i da ne radimo ništa osim da ih potapšemo po glavi i hranimo desertom. Amen. Dakle, reći ću neke stvarno ugodne, udobne, prekrasne stvari da Bog vas voli sada koliko vas je uvijek volio. Nije li to dobro? To je super osjećaj. Ali mogu reći nekoliko puta, uspravi se. To ne znači da vas Bog više voljeti kada to učinite. To znači da ćete reagirati na njegovu ljubav. Dajte sada govoreći, Bože, toliko te volim, cijenim te zbog toga što činiš za mene. Želim učiniti sve točno kako ti želiš. Molim te, pomozi mi.
I tako, to je kako Sveti Duh djeluje. Tako ja plutam u svojoj maloj, napravi ovdje. I Bog jednostavno otvara moje oči i počinje raditi u mom životu. I čovječe, učinila sam nešto što inače ne bi napravila. Otišla sam na sastanak u drugu crkvu. Gdje su imali gosta govornika i ona je bila osoba koja je seksualno zlostavljao njen otac. I Dave mi je kupio njenu knjigu. I zapravo nisam znala što je unutra. Nisam imala pojma što Sveti Duh je imao u rukavu kad je Dave dao da kupi tu knjigu. Sljedećeg jutra otvorila sam je i čovječe, prva stranica govori upravo ono što mi se dogodilo. I ovdje je došla sva bol. Uzela sam tu knjigu i bacila preko sobe i rekla neću to čitati. I mislim, jasno sam čula Svetoga Duha kad kaže vrijeme. Ali vidi, znao je pravo vrijeme. Imao je na pravom mjestu, u pravo vrijeme. Ne bi imalo dovoljno smisla da sama kupim knjigu za sebe, ali pozvao je Dave da kupi tu knjigu koju vjerojatno nije ni razumio što se radi. Dopustite da vam kažem nešto. Bog nas koristi kada nemamo pojma što se događa. Amen. Ipak znam da postoje ljudi koje gledate odmah sada i mislite da slučajno ste uključili program. Ne vjerujem da postoje slučajnosti u Božjim stvarima. Mislim da on nas vodi i usmjerava, tako da nisam ništa znala o pobjedi na situacijama koje su došle protiv mene, raspoloženja koje su me napadala, bez upozorenja. Koliko vas zna da svako oluja nije u prognozi? Mislili ste da će to biti sunčani dan, a gle, evo jedna od najgorih oluja koje ste ikad imali u životu. Mrzim te dane. Tada je teško reći, vjerujem da sve stvari rade za dobro onima koje vole Boga i pozvani su prema njegovoj svrsi. Nisam znala ništa o životu bez krivnje i osude. Nisam imala mira, nisam imala radosti, nisam imala nikakav pravi prisan odnos sa Bogom. Pomislila sam da je molitva bila posljednja stvar za hitne slučajeve. Nešto što ste učinili kada ste bili preko glave. Nisam znala da mi je bilo preko glave svakog trenutka mog ludog života. Nisam znala da sam opljačkana. Pogledajmo Izaija 42, 22. Ali to je opljačkan i zavaran narod. Svi recite opljačkan sam. Ovo je narod koji je opljačkan i svi su zarobljeni u rupama i skriveni u kućama ropstva. Postali su plijenom da ih niko ne bi izbavio. Plijen za kojeg niko ne bi rekao, hajmo razdijeliti. Ovdje sam danas da kažem da Bog je u poslu obnove. Amen. Imam dobre vijesti za vas. U slučaju da nikad prije niste čuli, Bog vas može potpuno vratiti i dovesti natrag na poziciju bolje nego što ste ikad bili, da nikad niste uništili svoj život. Ako je to teško za vas da vjerujete, vratimo se na sinoćnu minutu gdje je naslov poruke bilo usudi se vjerovati. Usudi se vjerovati da bez obzira koliko dugo imaš problem, da je s Bogom sve moguće. Amen. Jedna od stvari koje nikad se ne mijenja je Bog, ali on je u poslu mijenjanja svih ostalih. Izaija 61, 7 i 8 su par citata koje su me čovječe držale. Često sam se obratila tim stvarima dok sam prolazila kroz teška vremena. Kako veliko obećanje. Umjesto tvog bivšeg srama imat ćete dvostruki povrat. Ta riječ znači nagrada. Koliko od vas zna kolika je sramota u vašem životu? Vidite, imala sam sramotu jer me otac zlostavljao. Nije bilo ni toliko o tome što je učinio meni, postala sam posramljena zbog sebe misleći da nešto nije u redu sa mnom. I čovječe, vrag voli da se ta poruka ukorijeni u tvojoj glavi, što nije u redu sa mnom, što nije u redu sa mnom, što nije u redu sa mnom. Da li neko drugi ima kopiju tog zapisa? To može biti najprodavaniji hit svih vremena.
što nije u redu sa mnom. I prva stvar koju nam daje Isus je ono što je u redu sa mnom. Onaj koji nije poznavao grijeh, a postao je grijeh da mi smo bili stvoreni kao dar Božji po njegove milosti i pravednosti. Slušajte, morate moliti za mene jer se spremam ići u Pariz, Francusku i tamo ću ovo podijeliti. 80% ljudi tamo niti su čuli, niti imaju svoju Bibliju. Ono što imaju je mrtva, suha religija. Ako mislite da ste vi tihi kada kažem da ste učinjeni pravednicima Božjim u Kristu, jer đavo želi da ništa ne poduzmete osim da razmišljate o onome što je loše i usredočite se na sve vaše greške. Više što se usredočite na te greške, samo mu dajete više i više snage nad vama. Neću vam reći da prekidate loše navike, reću vam da formirate nove navike. A kada radite sa Svetim Duhom na stvaranju novih navika, onda u vašem životu nema mjesta za loše navike. Neću vam reći nemojte hodati u tijelu. Ja ću vam reći hodajte u duhu i nećete ispuniti požude tijela. Ne morate se svaki dan ustati i pokušati stvarno teško da ne budete bezobrazni, niti ljuti, niti nestrpljivi. Ono što vam je činiti je reći Bože, želim slijediti vodstvo Svetoga Duha danas. Pomozi mi da slijedim vodstvo Svetoga Duha, jer ako slijedite vodstvo Svetoga Duha, tada nećete hodati u tijelu. I srećom, kada to činite, kada pogriješite, možete primiti oprost i samo nastaviti dalje. Jer sjetite se, Bog vas već voli prije nego što ste počeli pokušati biti bolje. Umjesto vaše ranije sramote imat ćete dvostruke naknade. Umjesto sramote tvojih ljudi radovat će se u svom udjelu. Ovdje dolazi to. Stoga u njihovoj zemlji, ne samo kada umru i odu u nebo, u njihovoj zemlji imat će duplo što su utemeljili i vječna radost bit će njihova. Dobro, mislim da neprijatelj je ukrao nešto od svih nas. Za neke to je naša radost ili vaš mir, ili za druge može biti nešto drugo. Ali dobra stvar je da kroz Božju riječ i Božju pomoć možemo vratiti sve što nam je neprijatelj uzeo.